Hvala ti mnogo, Nina. Regionalna kancelarija za saradnju mladih organizuje infosesije na kojima će predstaviti drugi poziv za srednjoškolske razmjene na Zapadnom Balkanu. Bojana Lalatović će u nastavku saopštiti detalje. Dobro jutro, Bojane, dobrodošli. Otvoren poziv, je li tako? Tako je. Dakle, riječ je o regionalnom pozivu Superškole koji je namijenjen za sve srednje škole sa prostora Zapadnog Balkana, dakle, bilo da su one privatnog ili državnog karaktera, i riječ je zapravo o drugom ciklusu, budući da je za nama već jedan uspješno implementiran regionalni program u kom su učešće uzeli 60 škola sa prostora Zapadnog Balkana iz najrazličitijih dijelova, dakle, iz malih zajednica, također većih zajednica, također preko 800 đaka je bilo uključeno u ovaj program razmjene, više od 200 profesora i omladinskih radnika, tako da je sada pred nama i drugi ciklus ovog uspješnog regionalnog programa. Kako je koncipiran program? Kako to sve izgleda zapravo? Dakle, kada je riječ o samom programu, mogu da kažem da su da je ključni element cijelog programa zapravo razmjena studenata koja se odvija u dvije lokalne zajednice, dakle škola koje su u partnerstvu. Dakle, po 12 đaka zajedno sa dva profesora će biti u prilici da tokom implementacije programa posjete, dakle, te lokalne zajednice u kojima žive, dakle, njihovi vršnjaci koji također pohađaju školi, koji su odabrani za program. Dakle, cijeli program i implementacija nakon što škole budu odabrane trajaće od, dakle, marta do oktobra naredne godine. Dakle, odvijat će se dvije razmjene i nadam se da će iskustva učenika biti slična onim od prošle godine. Kakva su bile iskustva? Šta su srednjoškolci poručili? Mogu da kažem da zapravo neke od, budući da Regionalna kancelarija za saradnju mladih zaista vodi računa o tome kakvi su utisci mladih ljudi, da prosto radi na tome da i bilo što možda i nije najkvalitetnije da se unaprijedi. Tako da mi tokom implementacije programa sprovodimo ta interna istraživanja koja su prethodne godine pokazala da preko 90% mladih ljudi koji su bili uključeni, da su zapravo oni, dakle, rekli da su oni oduševljeni svojim iskustvima, interakcije sa drugim mladim ljudima iz regiona, rekli su da su sada i spremniji da ulaze i u iste interakcije i također da bolje, da su na neki način svjesni perspektiva drugih iz prostora Zapadnog Balkana i da na neki način bolje ih razumiju. Gdje su sve išli naši srednjoškolci i ko je nama dolazio? Dakle, u prethodnom ciklusu 4 škole iz Crne Gore su uzeli učešće u ovom programu i to su bile škole iz Herceg Novog, iz Bara, iz Bijelog Polja i Berana. Ove škole su posjetile Sjevernu Makedoniju, Srbiju, Bosnu i Hercegovinu i Albaniju i zaista onako možemo da kažemo da je došlo do jedne kvalitetne razmjene iskustava, znanja i vještina među mladim ljudima sa prostora Zapadnog Balkana. Koliko škola će tu priliku imati ove godine i iz kojih gradova? Dakle, ovaj ciklus je, mogu da kažem, onako bit će još obimniji, budući da će da obuhvati 100 škola sa prostora Zapadnog Balkana. Također, ovo kada prevedemo u brojke, kada riječ o mladim ljudima, znači da će biti više od 1200 mladih ljudi koji će uzeti učešće i također više od 400 profesora iz srednje škole i omladinskih radnika koji će biti u prilici da sprovode, dakle, ove aktivnosti koje će biti isplanirane, naravno, programima. I to je jako također bitno da naglasim, da sam program je svojevrsna, također, capacity building ne samo za mlade ljude, već i za profesore, budući da će oni imati priliku da prisustvuju mentorskim sesijama, treninzima koji imaju za cilj jačanje njihovih vještina kada je riječ o sprovođenju interkulturalnih radionica, radionica koje se tiču suočavanja sa prošlošću i izgradnje mira. Ko je nama dolazio? Dakle, to su bile škole iz Probištipa, iz Tirane, iz Tuzle i iz Sombora. Odlično. Bojana, evo za kraj, otvoren poziv, je li tako? Kakva je sada procedura? Šta je sve preostalo?
Dakle, kada je riječ o samoj proceduri, na koji način škole se prijavljuju za ovaj program, Regionalna kancelarija za saradnju mladih je razvila online platformu, tako da sve zainteresovane škole mogu pristupom platformi i registracijom na platformu da steknu uvid u to koje su te preostale škole sa prostora Zapadnog Balkana koje su također zainteresovane da ovako sjajnu priliku prirede i svojim učenicima. Nakon što stupe u partnerstvo, one su u prilici da pišu zajednički program razmjena u kojima zapravo predviđaju aktivnosti koje će implementirati tokom trajanja razmjena. To je riječ o 7 dana ukupno, 5 dana aktivnosti namijenjenih za mlade ljude. I kada je riječ o samim info sesijama koje slijede, Regionalna kancelarija za saradnju mladih organizuje 3 info sesije na prostoru Crne Gore. Dakle, prva info sesija će se desiti danas od 12 do 2 u Bijelom polju u prostorijama Centra za kulturu. Zatim u srijedu ćemo imati info sesiju u Podgorici u prostorijama Europske kuće i u petak nas očekuje info sesija u Budvi u prostorijama Omladinskog kluba. Dakle, isti je termin za sve ove informativne sesije. Pozvani su svi direktori, nastavno osoblje, mladi ljudi da nam se pridruže, da postave sva pitanja koja su im od značaja i nadamo se da ćemo ponuditi kvalitetne odgovore. Lijepa ideja. Hvala najljepša na gostovanju, pa se vidimo ponovo. Hvala vam.